Dobro večer, namaste, poštovanje, dragi duše, dragi prijatelji. Neko prvi put na ovakvom, na valovima mantre, to je koncept, jedan od brojnih kako da inspiriramo sebe i druge, da se družimo na drugčijem nivou, ne radi sebe, ne da dođemo tu mi biti u centru. Ne znam što ste planirali večeras, ali ovdje je u centru jedna druga priča. Odnosno mi se trudimo da to stavimo u centar, a to je sam Bog, sam izvor nas kao duša, nadduša, svevišnji. Pošto ga ne vidimo iza svakog puta, barem ne ovim očima kojima sada gledamo, trebamo prizvati tu atmosferu tako da osjetimo. Kao ako želimo osjetiti toplinu, moramo doći blizu izvora topline. Drugčija atmosfera i tako. Sa svim stvarima. Ako želimo imati neki osjećaj, moramo doći u kontakt sa izvorom toga. Osjećaj slobode, moramo doći u kontakt sa izvorom slobode. Ljubav, izvor ljubavi. Sreća, blaženstvo, vječnost, isto tako. Moramo ići na izvor. Svi ostali nam mogu dati samo mali djelić toga. I Bhakti Yoga škola specifično pokušava inspirirati svakog od nas da posvetimo svoj život upravo toj konekciji, toj potrezi. I pošto je ovo jedan od života koji živimo i koji ćemo živjeti, nadam se da je zadnji, da se vraćamo svi u duhovni svijet, ali recimo da nećemo svi. A različiti nivoji posvećenosti se mogu vidjeti kod različitih ljudi, zato što smo različito zainteresirani trenutno. I pohvalno je vidjeti nekoga ko se do kraja trudio, do kraja ostao na to. Jer taj kraj može doći sutra, može doći danas. Jel neko planira danas da je zadnji dan života, a sutra umire mlad. I tako bi posvetio večerašnje pjevanje ovih mantri Karuna Bhagavanu. Karuna Bhagavan je bio jedan posvećenik Bhakti Yoge, čija je glavna misija u životu bila distribucija ovog znanja, i on je prije nekoliko dana napustio tijelo. I sada, da li da se radujemo ili da tugujemo? Ili ni jedno ni drugo, koji je stav. Za onoga ko napusti tijelo, ko umre, ne kažemo umre, ali duša ne umre. Ako napusti tijelo u svjesnosti, duhovnoj svjesnosti. Postoje razni nivoji duhovne svjesnosti, ali ako napustimo tijelo sjećajući se, odnosno meditirajući odnosno imajući na umu duhovnu energiju, naš izvor Bog, našeg duhovnog učitelja, stvari koje su povezane sa Bogom. Sam Bog obećao da se više nikad nećemo roditi u ovom materijalnom svijetu. Više nećemo morati prolaziti kroz... Zamislite, više nikad u školu ne moramo ići. Inače moramo. Ako se opet rodimo, opet u školu, ljudi, osnovna škola. Tako za oni koji napuste tijelo, kao naš Karuna Bhagavan. Ja ne znam kamo je on otišao i koji je Krišnin plan za njega, ali je u našoj tradiciji, odnosno Krišna sam obećaje u Bhagavad Giti, sama svevišnja božanska osoba, da oni koji svoje živote predaju meni, cijeli život, bez da imamo neke druge veće prioritete od toga. Možemo imati prioritete, ali ne veće od toga. Znači da smo baš život posvetili tome. Kao što majka posveti život djeci, pa unucima, pa to. Do kraja života je majka, baka, pa majka. Kako otac koji posveti svoj, muškarac koji posveti svoj život
održavanje obitelji, uvijek radi. Kad ode u penziju isto radi, uvijek je radnik, uvijek je dužnost da tu. Do zadnjeg trena, ljudi će reći, ja, do zadnjeg trena je radio, onda samo odjednom po. I to je pohvalno. Mi želimo da nas se ljudi sjećaju na taj način da smo do zadnjeg trena ustrajali na svom putu, a ne samo borili se za svoj život, već se žrtvovali za boljitak drugih, ali u spiritualnom smislu. Materijalno ne možemo nikome popraviti stvarno, trajnu situaciju, ali duhovno. Znači, ako povežemo nekoga sa izvorom, ta osoba je zauvijek povezana. I bez obzira koliko napreduje u ovom životu, povezana je. Karana Bhagavan je bio dio te misije, povezivanja drugih duša i nalazio veliko zadovoljstvo u tome. Tako da evo, danas ćemo posvetiti to pjevanje njemu, njegovoj, odnosno ne njegovoj duši, nego njemu duši, da nađe svoj put do Boga i da uvijek ostane angažiran u misiji svog duhovnog učitelja. Karana Bhagavan, nek ti je sretan put. Namaste. Ovdje je samo večeras isto i moja supruga Sandra, to se skriva iza mene vješto, ili ne vješto. Tako da će ona između pjevanja vam se obratiti malo na jogički način. Tako da svakako budete prisutni. Danas ćemo krenuti sa drevnom mantrom koja se pjeva od početka stvaranja univerzuma. Ono se zove Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Da zapamtite riječi Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Smijem malo eho. Eho? Eho? Tako da i on ponavlja što više svetih imena. Bye.
palicu, zatvorimo oči, združi kralježnicu jednim dubokim udahom, izdahom opusti tijelo, sve što stišćeš unutra. Još jedan duboki udah od početka kralježnice do vrha glave. I izdah opusti ramena, lice, sve što je stisnuto iznutra. Sad kad smo otvorili malo srce, spustimo pažnju još više unutra. I zamisli da u ovom trenu nemaš nijedan problem, nijednu brigu, da nema žurbe, ni stresa. Uključi se u taj sretni trenutak. I pogledaj što će se pojaviti kad makneš sve te žurbe i stresove, brige. Možda neke nove ideje. Da stvaramo nešto lijepo. Onda spusti pažnju malo dublje u svoje srce. I pogledaj šta od tamo možeš ponuditi ovom svijetu. Što mu imaš zadati? Gauranga.
Samo nastavimo dalje, zatvorenih očiju, pa povuci potpuno pažnju unutra. Ispusti je svoj duhovni dom u svoje srce. I pogledaj koliko tamo nosiš ljubavi u njemu. Šta osjećaš i kolika je ta ljubav koju nosiš. I svu ljubav koju imaš, neka ponudi sada u Božje srce. Ponudi mu danas svu svoju ljubav. Mi uvijek nešto tražimo, a sada je vrijeme da mi nešto predamo i pružimo. Ponudimo svoju ljubav. Kao najljepši cvijet. Možda možemo pomisliti da mi baš nemamo što zadati. Kako je Bog velik, moćan i nedostižan, nedostupan i tako dalje. Što ja jedan mogu ponuditi? I da li to išta valja? Cijeli život samo mislim na sebe i na one koji su meni dragi. Kako se to voli Boga uopće? Što njemu to treba? Jer on kao i mi usamljen negdje tamo gore. Pa onda čeka da obratimo pažnju na njega, pa onda je. Mi njega trebamo, ne on nas. To ne znači da nas on ne želi. Definitivno, kao što roditelj ne treba dijete da bi postojao, ali želi imati dijete. Ako Bog nas želi zbog toga što mi imamo vrijednost. Da mi nemamo vrijednost, ne bi se Bog ništa ne trudio oko nas. A mi danas imamo vrijednost onako kako nas drugi vide. Koliko smo korisni i prihvaćeni od strane ljudi u ovom svijetu. A ta cijena fluktuira, ako ste primijetili. Danas je super, sutra ideš na živce nekome. Danas smo prihvaćeni kako jesmo, sutra se moramo truditi. I uvijek je neka borba oko toga da smo stvarno prihvaćeni, voljeni. Uvijek je nesigurnost to. I kada mi ne bi imali vrijednost, Bog se ne bi trudio oko nas, ne bi mi postojali. Inače šta, on ima loš ukus? To mi imamo loš ukus. Odaberemo partnera i onda se žalimo. Odaberemo posao, onda se žalimo. Odemo u drugu državu ili ne. Pogledamo vamo, imamo nešto za prigovoriti. Pogledamo tamo, imamo nešto za prigovoriti. Pitanje, ako mi želimo osjetiti da imamo vrijednost, morali bi primijetiti vrijednost oko sebe. Da Bog nema loš ukus. Mi postojimo zato što je naše postojanje savršeno u njegovim očima. Bez obzira kakav mi osjećajimo trenutno. Mi postojimo zato što on to želi, a on to želi zato što on smatra da je naše postojanje prva liga. Da je super, da je veličanstveno, i da smo mi genijalni. I da smo baš super. I on se voli pipkat s nama, i štipkat, i vrkat, i bakati, svađati malo isto. A što ti Kad bi mi samo htjeli imati s njim odnos, ali u ovom svijetu vidimo mi čak i sa ljudima teško imamo odnos. A zato su psići super, ne?
nas razumije. Ste primijetili kako nas psi razumije? Kad popijemo tablete za smirenje. Nema prigovora. To je snižavanje standarda, naravno. Bi trebali imati taj kontakt sa Bogom. On je besplatan, ne treba nam nikakvoj instituciji, treba nam samo učitelj kao pokazatelj. Ne moram nikakve novce plaćati, nikakvom imenovanju pripadati, nikakvu boju kose imati ili spol. Samo je pitanje naše želje. I ova okupljanja su to da razvijemo tu želju. Zašto ne pjevaju? Zašto uvijek jedno te isto? Zašto uvijek jedno te isto? Zato što je to najbolje, nema više od toga. Jel bi svaki dan da ste sretni? Ja. Svaki dan jedno te isto? Sreća je, kraj to dosadi, hoće tragediju. Jel to ide tako? Ne ide tako. Naša je priroda da smo sretni. Neki nalaze sreću i tragedije. Još uvijek je to sreća. Još uvijek je to potraga za srećom. Dakle, da nije da nekako 3 dana se super osjećam. Ok, vrijeme je da danas povraćam i na glavu Boga. I onda smo razočarani ako se to ne dogodi. No. Naravno da ne. Uvijek smo sretni da smo sretni. To je naša priroda. I to je ono što Bog voli kod nas. I onda kad mi pjevamo i sretni smo, kada služimo i sretni smo, onda možemo znati da je Bog zadovoljan s nama. Kažete, kad je Bog zadovoljan s nama, automatski mi osjećamo to zadovoljstvo. Kod duhovnom životu, uz duhovnu praksu osjetimo zadovoljstvo, mir, širenje srca, granuće, ljubav. To je Božji osjećaj, ne tvoje. Doživljavaš malo onako. Parfema njegovo. Da, pojačajte ga malo, molim vas. Maštinu smo. Zajedno crtić. Haribol. Još. Haribol. Direktno? Haribol. Dobro.
Dobro, još malo da urodimo sebe, pa opet zatvorimo oči, izduži kralježnicu, jedan duboki dah kroz kralježnicu i izdah vrati u početak kralježnice. Kralježnica se naziva Brahma Danda ili štap stvoritelja i kroz nju proteku sve životne struje, i fizičke, i suptilne, i one duhovne. Po slobodi protok daha kroz kralježnicu i prane. I onda se opet spustimo u svoje srce, u svoj duhovni dom. Približimo svoje duši i pogledamo sebe očima duše. Putujuće duše kroz vremena i mjesta, planete. I trenutno smo ovdje na ovoj planeti sa svojom svrhom, svojom zadaćom. I pogledaj sebe u ovom trenutku i koliki je put iza nas da smo došli do ovog trenutka. Budimo zahvalni na ovom trenutku, na cijelom našem putu kojeg se sjećamo. Budimo zahvalni da smo u ovom životnom trenutku okupani božanskim svjetlom, božanskom ljubavlju i milosti. I svaki naš korak bliže Božoj ljubavi u nama budi snagu, budi hrabrost i budi još više sreće. I za kraj prihvatimo sebe baš ovakvi kakvi jesmo. Daleko od onog savršenstva. Prihvatimo se sa svojim slabostima i vrlinama i budimo sretni da smo tu baš u ovom trenutku. Ošati. Hvala, Sandra. Još ćemo jednu pjesmicu. Zove pjesma zahvalnosti, taman tematski. Znači, Vede kažu da je druga riječ za zahvalnost žrtva. Inače, kad se žrtvujemo, onda oduzimamo od sebe. Na to nećemo biti zahvalni, tražit ćemo nazad. Ja sam se jučer žrtvovao za tebe, a i sad ti za mene. Onda to nije bila žrtva, to je bio šta? Investicija, tako? Trgovina. Nije ni to loša trgovina. Moramo trgovati, ali kad je u pitanju najviši interes, znači duhovni, onda da žrtva znači učiniti nešto za drugoga, za dobrobit druge osobe, bez da računamo isto što ćemo s tim dobiti. Naravno nije ideja da se mi uništimo, da bi neko imao 5 minuta zadovoljstva ili jednu spoznaju, a sebe uništiti nikad nije dobro. Ali žrtvovati, kad govorimo o žrtvovanju, tu se misli na svoje trenutno tjelesno zadovoljstvo, komfort, uživanje. Da to žrtvujemo, da bi drugima, da bi približili Bogu. Kada naučimo žrtvovati svoje komfore koje nisu potrebne, nećemo na kukama sada visjeti da bi bili nekomfortni, ali uvijek se prilagođavati sebi i tijelu, to neće daleko u duhovnom životu da bude.
Žrtva znači hvala ti Bože na svemu što mi daješ, evo želim i ja nešto dati. Daj da te oponašam. Ako ćemo oponašati Boga, onda ćemo davati, jer to je ono što Bog radi cijelo vrijeme. Tako kažemo, ako ćemo biti pobožni, onda moramo davati. Hvala lijepo. Još jednu pjesmicu. Krishna
svima.